Pjesme u noći, prvi kolovoza. Ako netko hoće da mi služi, neka me slijedi. Ivan 12, redak 26. Komentar. Vrijeme je za uspostavu pravog kraljevstva. Netom je pred nama. Vrijeme je za sakupljanje izabranih sa svih strana svijeta. Svake oblasti ovog simboličnog Babilona, u kojem je gospodinov narod zarobljen sotoninim spletkama. Vrijeme je za ponovno zadobivanje slobode radi koje nas je Krist oslobodio. Vrijeme je da ga gospodinov narod prizna kao svog jedinog kralja i upravitelja. Vrijeme je da čuju riječi, zato se ne uzdajte u zemaljskog čovjeka, kome je dah u nozdrvama, jer šta je on da biste računali na njega? Izaija 2, redak 22. Vrijeme je da gospodinov narod shvati da je gospodin u potpunosti sposoban voditi svoje vlastito djelo na način kojeg smatra najprikladnijim i najpovoljnijim za one koji su njegovi. Vrijeme je da čekaju na gospodina i da vide koja sredstva, koje kanale istine, koje je vrste službi pružio duhovnom Izraelu ili pruža. Kada počinjemo shvaćati situaciju, tada utvrđujemo da su sve te stvari oko priznavanja papi, kardinala, biskupa, teologa i tako dalje suprotne božanskom uređenju, u izravnoj suprotnosti s njim. Ali da to neće spriječiti i neće im biti dopušteno da spriječe ostvarenje gospodinovog dijela i sakupljanja duhovnih Izraelaca, izabranih, dragocjenih, gospodinovih dragulja iz nominalnog duhovnog Izraela. Ovo gospodnje dijelo postupno se nastavlja, bez obzira na to što ljudi općenito mogu učiniti. Ponovno čitamo tekst. Ako netko hoće da mi služi, neka me slijedi. Ivan 12, redak 26. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 312. Gospodin je došao i već je među nam, spasiti zemlju ovu sad u kraljevstvu svome. Zora ti sučnjeća je, nestaje se na noći crne. Gospod će dat milost svu, jer njegov je dan tu. Mir sa Bogom smisao života ovoga, dobit će ljudi svi kad iza spasa svog, svijet će ga prepoznati kao kralja slave. Na prijestolju crkva tvoja uvijek će stajati taj.
sad bit nasljednik među nebesnim.